Dobar dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Zlatno Klasje. U današnjoj emisiji upoznat ćemo vas s novim fakultetom turizma i ruralnog razvoja koji je otvoren u Požegi. Nakon toga vodimo vas u Biškupce, gdje je obitelj Štivić odradila strojnu berbu aronije i k tome nam je ispričala priču kako su se počeli baviti voćarstvom. Na kraju emisije idemo u Kutjevo, gdje smo saznali koje su faze i kako se radi dorada sjemena ratarskih kultura. No prije toga, pogledajte što su nam rekli uzgajivač svinja i stručnjak Hrvatske agencije za hranu i poljoprivredu o afričkoj svinjskoj kugi. Na sreću, u Hrvatskoj nije zabilježen niti jedan slučaj ove opasne zarazne bolesti svinja, dijelom i zbog toga što se poštuju donesene mjere. Kampanju koja uzgajivače, lovce i veterinare informira o opasnostima te načinima prepoznavanja i sprječavanja afričke svinjske kuge u Hrvatskoj već 3 godine provodi Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu u suradnji s Europskom agencijom za sigurnost hrane. Hrvatski veterinari, lovci i uzgajivači upoznati su sa simptomima bolesti i, što je najvažnije, mjerama kako ju prevenirati i ne dozvoliti njeno eventualno širenje. Kako bismo se uvjerili u to, posjetili smo proizvođača tradicionalnih suhomesnatih proizvoda koji nam je rekao što zna o ovoj bolesti. Znamo da je opaka bolest, da se prenosi od najčešće, znači, od divljih svinja ili svinja koje nisu pod kontrolom. Svinje imaju postotak skoro 100% da ugibaju. Bolest nije opasna za ljude, ali se brzo prenosi na svinje i izaziva katastrofalnu štetu. Na imanju Marijanova obitelj uzgaja do 100 svinja, a mjere opreza važne za sprečavanje širenja afričke svinjske kuge provode redovito. Deratizaciju provodimo sami oko objekata, znači gdje su smještene svinje, isto tako i gdje nam je skladište hrane. Znači sami vršimo higijenu svakodnevno, znači čistimo, vršimo dezinfekciju prostora prije nego što tovljenici dođu u taj prostor. Jedna od mjera za sprječavanje širenja ove bolesti je i držanje životinja u ograđenom prostoru. Naše svinje isključivo koriste se uzgoj u dubokoj stelji, što ste mogli vidjeti, a krmače, znači, one imaju svoje boksove i oni povremeno izlaze na zelene površine, tu malo šetaju, pasu u travu i tako da pojačamo im kondiciju na taj način, izdrživo. Zadovoljni što kampanja koju provode daje rezultate, stručnjaci ističu jedinu dobru stranu kod afričke svinjske kuge koja se odnosi samo na ljude. Afrička svinjska kuga je opasna zarazna virusna bolest domaćih i divljih svinja. Jedino što je dobro u toj bolesti je što nije zoonoza i ne prelazi na ljude. Znači, ona se širi samo među svinjama. Za razliku od 18 drugih evropskih država u kojima je zbog afričke svinjske kuge ubijeno više od 1.300.000 svinja, Hrvatska je pošteđena od ove bolesti i velikih financijskih gubitaka koji s njom dolaze. Ona je se pojavila u našem okruženju, znači u Italiji, u Mađarskoj i u Srbiji. Najveća opasnost je i najveća granica je ovamo prema Srbiji i Mađarskoj i tu ima najveći broj svinja. Ali evo, uspješno kroz tu kampanju i suradnju sa uzgajivačima uspijevamo držati pod kontrolom i ta bolest još nije ušla u Hrvatsku. Veliku važnost u suzbijanju ove bolesti imaju lovci s kojima su provedene edukacije. Oni znaju koje mjere dezinfekcije i svega moraju provoditi u lovištu, prije lova, nakon lova, da ostreljenu divljač ne smiju ostavljati, da se ona mora u ovlaštenim objektima njihovim eviscerirati, da se neškodljivo uklanjaju sve ovi konfiskati i da se odvoze na neškodljivo uklanjanje. Kako šumama često prolaze ljubitelji prirode i gljiva, Ministarstvo poljoprivrede i za njih je donijelo jednu mjeru. Za one koji pronađu lešinu divlje svinje trebaju se javiti lovočuvaru i za to dobiju i naknadu od 100 kuna koja je jedan od mamaca za prijavljivanje svinja. Nakon provedenih edukacija i uzgajivači su naučili kako najbrže mogu prepoznati afričku svinjsku kugu. Životinje budu tužne, ne jedu, više leže, imaju krvarenja po koži i bitno je da se to otkrije što ranije da bi se moglo odmah krenuti u suzbijanje.
Kako je držanje svinja na otvorenom zabranjeno, svojevremeno je Ministarstvo poljoprivrede raspisalo natječaj za sufinanciranje dvostrukih ograda za uzgajivače koji drže svinje na otvorenom prostoru. Ukupno sufinanciranje je bilo 20.000 kuna po korisniku, s tim da je 80% sredstava je financiralo ministarstvo. U tu namjenu je utrošeno oko 1,5 milijun kuna kod 123 uzgajivača. Pri tome, savjetnik Pašalić ističe važnost dvostrukih ograda i kako one trebaju biti izvedene. Ona mora biti fizička ograda i mora biti električni pastir koji se postavlja s vanjske strane. Zašto je to bitno? Ljudi kažu, ja imam dobru ogradu, ne mogu moje svinje proći van. Ali bitno je da električni pastir je s vanjske strane, da divlje svinje ne bi došle u kontakt sa domaćim svinjama. Na kraju, naš sugovornik još jednom ističe kako je kod suzbijanja ove bolesti najvažnije rano otkrivanje i prijavljivanje, te zamolio uzgajivače koji primijete čudno ponašanje svojih svinja da hitno reagiraju i prijave simptome svome veterinaru. Studenti koji se žele školovati u Požegi od ove jeseni mogu pohađati i studij Fakulteta za turizam i ruralni razvoj. Bili smo na konferenciji i otvorenju novog studija, a u nastavku pogledajte što o njemu kažu osnivači i renomirani predavači. Početkom listopada na Požeškom veleučilištu započet će izvođenje nastave sveučilišnog studija turizma i ruralnog razvoja u sklopu sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera u Osijeku. Studij je službeno otvoren na 8. konferenciji Valis Aurea, koji je fokus bio na turizmu i ruralnom razvoju. Konferenciju već godinama organizira veleučilište u Požegi. Teme ovogodišnje konferencije su ruralno, održivo i digitalno. Dakle, to su ključne premise budućeg i studijskog programa koji će se izvoditi od ove jeseni u Požegi, dakle studija turizma, i općenito naglasak je na razvoju kvalitete u hrvatskom turizmu, a mislim da će fakultet dati odgovor na to pitanje. Upisi na novi studij turizma su u tijeku. Fakultet će prve godine obrazovati 60 redovnih i 30 izvanrednih studenata. Prema brojnim istraživanjima koje su proveli institucije kao što je Državni zavod za statistiku, evidentan je problem nekvalificirane radne snage u turizmu. Dakle, fakultet će obrazovati studente ne samo na ovim formalnim programima kao što je ovaj koji kreće od jeseni, već i kroz cjeloživotno obrazovanje. Dakle, somelijeri, barmeni i ostala, recimo, turističke zajednice. Dakle, tu će biti niz tema koje ćemo završavati i obrađivati kroz cjeloživotno obrazovanje. Tako da fakultet svakako ima svoje mjesto. Studentima se, osim smještaja u studentskom domu, nude stipendije, nudi se program Erasmus koji nas umrežava sa preko 40 zemalja svijeta u području upravo takvih vinskih škola, agroturističkih visokih škola i fakulteta s kojim imamo već jako dobro razvijenu suradnju. Školovane profesionalce u turizmu i potrebe za njima istaknuo je i panelist održane konferencije, uvaženi profesor najpoznatijeg hrvatskog studija turizma. Svako moje predavanje počinje i završava sa ključnom riječi znanje. Znači, kako upravljati znanjem u turizmu i vezu sa ostalim gospodarskim granama, konkretno ovdje poljoprivredu, kako bi odgovorili na izazove hrvatskog turizma, na izazove kontinentalnog turizma, odnosno kako upravljati razvojem od razine destinacija do razine pojedinačnih nositelja ponude. Studenti koji će završavati Požeški studij turizma neće imati problema pri zapošljavanju, bilo da žele raditi na obali ili kontinentu Hrvatske. Istraživanja su pokazala promjene kod ponašanja turista i njihovim afinitetima i jasno je da ti turistički djelatnici moraju to pratiti. S druge strane, imamo stalni razvoj tehnologija, inovacija, snažna počinje digitalizacija u sektoru turizma. To su sve vještine i znanja koje ti turistički djelatnici moraju imati. I ono što je posebno važno, jer uvijek je turistički djelatnik prvi kontakt sa nekom destinacijom, dakle mora biti sposoban i kadar prenijeti onaj autentični doživljaj te destinacije.
U tom smislu, Požeško veleučilište već obrazuje kadrove u turizmu na specijalističkom studiju enogastronomije. Na kraju znanstvene konferencije Valis Aurea, profesionalni kuhar i predavač Tomica Đukić sa studentima prve godine enogastronomije pripremaju prezentacijska jela u Požeškom studentskom centru. Zanimljivo je i kako je šef kuhinje Đukić ujedno i kuhar hrvatske nogometne reprezentacije, pa studenti uistinu imaju priliku učiti od iskusnih profesionalaca. U Biškupcima pored Velike obitelj Štivić je pobrala aroniju od koje će proizvesti matični sok. Ovim poslom bave se 10 godina, a zanimljivo je i kako su krenuli u ovu poljoprivrednu avanturu. Sljedeće minute posvetili smo njima i njihovim zdravim bobicama. Sušna godina gotovo je uništila neke ratarske usjeve, no voće i voćne kulture u biskupačkom kraju Požeške doline izdržale su sve vremenske nedaće. Nedostatak oborina nije utjecao na količine i kvalitetu aronije koju uzgaja obitelj Štivić. Posjetili smo ih u njihovom voćnjaku gdje na pola hektara uzgajaju 800 grmova ovih iznimno zdravih bobica od kojih prave matični sok. Zanimalo nas je kako su počeli, kako su dobili ideju i kada su započeli proizvodnju. Prve grmove smo, biti cijeli nasad smo zasadili i višnje i aroniju u 2012. godine. Muž je došao na ideju da svoju ušteđevinu koju je zaradio u inozemstvu uloži u nešto i tako je nastao ovaj voćnjak. Uzgajivači kukuruza zbog izostanka oborina ove godine slabo će brati sa svojih oranica, no obitelj Štivić koja se odlučila na voćarsku proizvodnju ne žali se na vrijeme proteklih mjeseci. Mi se ove godine ne možemo požaliti na sušu, naša aronija se dosta dobro održala, čak smo evo među zadnjima u berbi. Nemamo suhih bobica, dosta je dobro i slador je isto dosta visok. Očekujemo urod od 4 tone. Kao i vinogradari, uzgajivači aronije moraju dobro i precizno procijeniti kada su bobice u optimumu dozrijevanja za berbu. Naša sugovornica nam je otkrila kako to rade. Berbu određujemo prema količini sladora. Znači, aronija mora biti više od pola, mora biti posve zrelo, da ne bude opora. Mora se također paziti da ima dovoljna količina vlage. I ako je suha aronija, onda bobice su suhe, nema soka u njima. Tako uvijek gledamo da je neko razdoblje poslije kiše, ali isto tako da nije previše vlažno. Živimo u vremenima kada svi muku muče s radnicima, ili kako se to kaže u Slavoniji, s rabotom. Tehnologija u tome sve više pomaže poljoprivrednicima, pa tako i obitelji Štivić. Strojna berba je najlakši, najbrži i najjeftiniji način. Pa to je berač, univerzalni neki stroj za branje aronije, šipka, borovnica, uslužno plaćamo čovjeka. On dođe sa svojim strojem, pobere nam u jednom danu. U 3 sata strojno se napravi kao što bi berači brali 3 tjedna. Pri tome, stroj koji zamjenjuje berače ne šteti grmovima. Prvi godina je bilo malih oštećenja dok je nasad bio mlad, znači tamo 2., 3. godina, onda je bila mala su oštećenja, ali sad je već grm dosta velik i otporan je i nema nikakvih oštećenja. Da ne bi ispalo kako stroj sve radi, naša sugovornica ističe i ručne poslove koji prethode ovako uspješnoj berbi. Imamo jesensku i proljetnu gnojidbu, frezanje i ostalo se samo kose trava. Grmove ne orezujemo. Eventualno samo vadimo stare grane, stare suhe grane. Posla tako ima tijekom cijele godine, a obitelj Štivić aroniju neće širiti sa sadašnjih površina. Uz aroniju imaju i nasad višnje, a buduću proizvodnju će povećavati uzgojem dunja i krušaka. Pri tome se nadaju da će proći na natječajima i EU fondovima, što će im značajno olakšati proširenje. Matični sok aronije i proizvode ove obitelji mogu se kupiti na njihovom kućnom pragu u Biškupcima, raznim lokalnim sajmovima i pleterničkoj tržnici. Kutjevo DD jedan je od najvećih domaćih proizvođača sjemena. Njihovi proizvodi nalaze se na policama trgovina u cijeloj Hrvatskoj.
kako se radi dorada sjemena i koje sve faze prolazi sjeme prije stavljanja u prodaju, pogledajte u sljedećim minutama. Kada je riječ o velikim ratarskim proizvođačima, sjeme koje se nabavlja mora biti certificirano i prolazi strogu kontrolu prije stavljanja na tržište. Zanimalo nas je koji su to tehnološki procesi potrebni za proizvodnju sjemena ratarskih kultura poput pšenice, zobi, ječma, suncokreta i drugih, pa smo se uputili u Kutjevo gdje su nam u poslovnoj jedinici sjemenarstvo detaljno pokazali kako izgleda proizvodnja. Cijeli proces počinje na poljima gdje se sjemena uzgajaju, a potom dolaze na doradu. Roba nam dolazi iz naših ratarskih jedinica koje dogovaraju i vrše proizvodnju sjemenske robe za nas i naše partnere. Danas možemo vidjeti ovdje ulaz sjemenske robe u poslovnu jedinicu sjemenarstva i pokazat ćemo slijed kako to ide kompletno kroz našu doradu, kroz naš proces proizvodnje. Nakon što se sjemena požanju s polja, dovoze se u prostor gdje proces prve faze dorade počinje vaganjem. Roba nam sa poslovnih jedinica ratarstva ulazi u naš prostor, odnosno ulazi na prijemnu stanicu, na našu mosnu vagu, gdje se važe i uzima se uzorak sa automatskom sondom, gdje se taj uzorak dalje sa vozačem prosljeđuje na mjesto gdje vršimo istovar robe, odnosno na našu kipu takozvanu, i uzorak se nosi u laboratoriji na daljnju doradu po laboratorijskim uvjetima. U cijelom tom procesu bitna je dosljednost i kontrola, a od presudne je važnosti držati se propisanih hodograma. Naša roba dolazi na kipu, gdje je djelatnik na kipi preuzima uzorak od vozača i dozvoljava vozaču da li robu smije iskipat ili čeka upute laboratorija kad će se roba moći iskipat. Kad se roba iskipa, kad su svi uvjeti zadovoljeni, kipa se u kipu i roba se diže u naše ćelije, odnosno skladišne prostore i čeka daljnju doradu. Sjemena koja su prošla ovu fazu skladište se u silosima gdje čekaju drugu fazu dorade. Iz naših silosa roba se putem transportira na naše strojeve u doradi kojih ima u više faza. Znači idemo na grubo čišćenje, fino čišćenje i idemo na zaprašivanje i pakiranje. Tehnolog Grgurić pojašnjava i što to konkretno znači za konačnu kvalitetu sjemena koja dolaze pred kupce i potrošače. Grubi prečistač, to je naš aspirater, znači čisti nam sjeme od svih grubih nečistoća, slame, pljevice, inertnih tvari, zemlje, prašine itd. Ide na fini prečistač koji to još finije radi na još većoj razini, odnosno da dovedemo da je sjeme apsolutno čisto. Odnosno, došli smo na finom prečistaču do kvalitete sjemena koje zadovoljava sve parametre koji moraju biti zadovoljeni. Fini prečistač nije zadnja faza u doradi sjemena. Sjeme nakon finog prečistača ide u zaprašivač, gdje se u centrifugalnom zaprašivaču vrši zaprašivanje putem centrifugalne sile i atomizera koji uprskuju zaštitna sredstva za oblaganje sjemena. Nakon toga sjemena odlazi na vagu gdje se vrši automatsko odvagivanje, stavlja se atest na liniji za pakiranje, ide se na šivaricu mašinu i na vagu se slaže na palete i nakon toga kad se složi roba ide u naše skladište na čuvanje do isporuke krajnjem kupcu. Samo nakon ovakvog procesa proizvodnje i dorade sjemena, kupci mogu biti sigurni da su kupili kvalitetno sjeme koje će uroditi željenim količinama. Sjeme proizvedeno u Požeškoj dolini tako se nalazi na policama diljem Hrvatske. Dio se ostavlja za vlastitu ratarsku proizvodnju Kutjeva d.d., a dio odlazi velikim kupcima i proizvođačima finalnih proizvoda. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnje emisije. Hvala što ste i ovog puta gledali Zlatno klasje. Ukoliko želite ponovno pogledati neki prilog, to možete učiniti na YouTube kanalu Poljoprivredne televizije. Do sljedećeg puta, srdačan pozdrav!